Evo, poštovani predstavnici medija, zahvaljujem vam što ste se danas odazvali na ovaj naš poziv i što ste zapravo došli saslušati što imamo za reći. Naime, sljedeću srijedu počinjemo sa radom, počinje 10. sjednica, redovito zasjedanje Hrvatskog parlamenta i mi kao oporbeni klub ovdje smo pripremili niz inicijativa sa kojima želimo pomoći hrvatskom građanstvu da živi bolje i da u Hrvatskoj dođe do kvalitetnih promjena. Naime, iz sjednice u sjednicu, a kažem ovo je 10. saziv Sabora i mi smo došli do 10. sjednice, suočavamo se sa sve većim srozavanjem institucija Hrvatske države. Kada slušamo ankete i slušamo ono što nam građani na terenu imaju reći, sve je veće nepovjerenje u politiku i u političare, u ono što mi svi skupa radimo, a to nije niti čudo kada nas iz dana u dan dočekuju nove afere. Evo i u duhu onoga što smo zadnja dva dana pratili u medijima i mi smo se i jučer i danas se očitujemo oko toga da je stanje u Hrvatskoj narodnoj banci neprihvatljivo, da očekujemo kao i svi kolege iz oporbe određene reakcije i da bi najbolje bilo kada bi sami čelnici odstupili, dali ostavku i na tragu svega onoga što zakon propisuje odstupili sa svojih dužnosti. Smatramo da je to vrlo, vrlo nemoralno što se događa. Osim toga što je nemoralno, čak je i kazneno utemeljeno za progon i jednostavno ovdje ne može biti nikakve isprike, već očekujemo konkretne reakcije. Ono što smo mi kao Klub Socijaldemokrata pripremili za ovo zasjedanje i za sjednicu koja je pred nama je niz okruglih stolova, tako da već u utorak 18. krećemo sa prvim okruglim stolom koji će biti na temu prekarnog rada u Hrvatskoj, odnosno rada putem platformi. Ne znam koliko ste upoznati u sjeni svih ovih vijesti, možda vam je promakla i direktiva Europskog parlamenta i vijeća o poboljšanju radnih uvjeta u radu putem platformi koja je u prosincu mjesecu dakle upućena prema zemljama članicama. Obzirom da je za ovo proljeće najavljen i zakon o radu koji je za nas izuzetno bitan, odabrali smo temu upravo prekarnog rada za prvi okrugli stol sa eminentnim gostima. Nažalost, već sada znamo da se ministar na taj poziv neće odazvati, ali nije to prvi puta da mi otvaramo inicijative, da nudimo rješenja, a da ministar se na to oglušuje. Nakon toga želim najaviti i neke druge teme o kojima ćemo raspravljati, o kojima će ovdje danas govoriti i moje kolege. Dakle, mi mislimo da ova vlada nije ponudila dovoljno kvalitetna rješenja ni u pitanju zdravstva, osim što se nalazimo u najnovijem valu COVID-a, mi nemamo odgovore na pitanja koja se tiču onkoloških bolesnika, na pitanja koja se tiču redovitog zdravstvenog sustava, pa nemamo odgovore ni na pitanja kako financirati i kako sanirati dugove u zdravstvu. Upravo u tom segmentu je naš tim pripremio i nekoliko zakonskih rješenja koja ćemo predstaviti ovoga proljeća. U Hrvatskoj dugi niz godina nisu otvorena pitanja kako ostati, zadržati mlade u Hrvatskoj. Ovo što vlada sada nudi, smatramo da nije dostojno niti komentara. Novac da bi se novac iz proračuna, novac hrvatskih poreznih obveznika, da bi se ljudi vratili u Hrvatsku i da bi ovdje ostali. Dakle, mi smatramo da treba okrenuti sasvim jednu novu paradigmu, da treba omogućiti građanima kvalitetno radno mjesto, zato i govorimo o zakonu o radu, ali da im treba i omogućiti prostor za dostojno stanovanje, a pitanjem stanovanja se dugo, dugo u Hrvatskoj niko nije bavio. Ponudit ćemo i neka rješenja u poljoprivredi i u gospodarstvu, jer smatramo da bez razvoja ne možemo imati kvalitetnu socijalnu državu, a socijalna država je ono što je temelj našeg političkog djelovanja. Evo, stoga smo i danas željeli ukazati na probleme koji se otvaraju, pa evo ja ću zamoliti kolegice i kolege da vas pobliže upoznaju sa time što mi vidimo kao ključne probleme danas u Hrvatskoj, a